Dan grada nemamo povodom 2. veljače i svih onih događanja, zato što ne postoji gradsko vijeće koje je 31. prosinca mu istekao mandat, vlada ga raspustila 22. siječnja i to je jedna neobičajena, neredovita, ali demokratska pojava temeljena na hrvatskim zakonima, sama po sebi ništa neobičajena. Festa Svetog Vlaha će biti kao i svih ovih 1000 godina i ništa ne bi bilo neobičajeno da županija nije objavila da će ona organizirati Večer od Kandelore. Večer od Kandelore je sastavni dio grada Dubrovnika. To nije nikakva festa posebna, ona je uvedena pred neki desetak i više godina, ali to je festa koja se slavi na isti način kao Dan grada. Znači, ovo što je župan i županija napravila i HDZ napravio je najobičniji politički vandalizam. To je potpuna krađa identiteta nečega što im ne pripada i to je potpuno neobičajeno, ne samo u Dubrovniku, raspitali smo se malo i protokolu države, raspitali smo po drugim gradovima i županijama, da li iko događa, svake stvari se događaju, da li je neko htio ukrasti identitet drugoj instituciji. Do sada u Hrvatskoj nitko ne zna. Ljudi koji rade protokol u ovoj zemlji dugi niz godina ne mogu doći k sebi. Naglašavam da nemam ništa protiv toga da je županija napisala jedno pismo, pozvala ljude i rekla nema dana grada, doće brojni gosti u naš grad, pa ćemo mi napraviti večeru povodom feste Svetoga Vlaha. Ali uzeti nešto što pripada danu grada Dubrovnika je nešto što kao dojučerašnji gradonačelnik trebam reagirati. Naravno, ovo se mora postaviti i u politički kontekst izbora koje sada imamo, jer kao što ste vidjeli i u najavi ove konferencije za tisak, nisam htio napisati, sad nego sada ću reći, a što je sad sljedeće? Hoće donijeti odluku da skinu zastavu Svetog Vlaha sa zidina. Zastava Svetog Vlaha na zidinama nije bila zadnjih 20 godina. Gradsko vijeće na moj prijedlog je donijelo odluku, potrijebili smo redare, zaštitare, policiju i zastava Svetog Vlaha visi na zidinama. Hoće li sljedeće možda biti da se župan useli u zgradu pred dvorom 1, da zamoli povjerenika da on preseli negdje drugo da sjedne tu. Ili će možda biti da brojna sredstva koja postoje na računu grada i ovdje postanu županijska sredstva. Županija nije nikada bila, nije sada, niti će biti grad Dubrovnik. Grad Dubrovnik ima svoj ponos, grad Dubrovnik ima svoj identitet, grad Dubrovnik je najprepoznatiji hrvatski brend, nešto što je hrvatski čovjek najvrijednije stvorio. To nije samo slika grada, to su i političke institucije, to su i dubrovačke tradicije. Krađa dubrovačkih tradicija je nešto što nije dobro. Ono što također u vezi ovih izbora želimo reći, to je u biti jedna pokazna vježba za mladoga predsjednika HDZ-a grada Dubrovnika, koga ista županijska ekipa izabrala i potpuno je jasno rečeno, ako prođeš, a oni se nadaju da će proći, onda ćeš biti mali mat od kužine. Ako dođeš već u grad, onda možeš ostati u Komolcu, eventualno kod šalje tamo u uredu, ili ako dođeš, možeš doći Peti Lovrijenci 2. Pred dvorom 1, ranjina ti ne pripada. Mi smo to zauzeli. Mi slavimo tvoju festu, mi uzimamo tvoje simbole i tu se ti nemaš šta petljati. Naravno da očekujem i pitam se da li će gradski odbor HDZ-a reagirati na ovakav nečuveni vandalizam i reći da to stvarno su napravili grešku, ispričati se ljudima, zamoliti ljude ako dođu već da dolaze onda na večer, a ne na večer od Kandelore, ali poslati pismo predsjednicima države, dvoje ih imamo danas, poslati pismo premijeru, ministrima, veleposlanicima i predstaviti se lažno kao grad Dubrovnik je nešto što govori o onima koji su to napravili.